Mislim da je ključna detekcija stanja, odnosno da naši građani imaju pravo znati čemu cijeli ovaj igrokaz u kojem smo svi pristali sudjelovati, ali ne zato što smatramo da on opravdan, nego da ne bismo naše građane ostavili na vjetrometini u trenutku kada će se zakon očito donijeti. Stoga ćemo i mi pristupiti podnošenju amandmana koje ćemo podnijeti u velikom broju. No kada govorimo o detekciji stanja, onda građani trebaju biti svjesni da su prvo parlamentarni izbori naglo i neopravdano pod izlikom epidemije raspisani prije ljeta. Imali smo situaciju u kojoj se tajkunska ljevica sjetila da svoj program bazira na tome da kupiš zakon, a dobiješ stan. Nikada do sada nismo čuli da će zakon tek tako riješiti sve probleme građana. A nakon toga imali smo panične populiste u vidu stožerne stranke koji su odlučili umjesto da pokažu nešto integriteta i podsjete na postojeći zakonodavni okvir, a to je zakon o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda, da podsjete da ga imamo, da bismo što prije pristupili obnovi građana, prihvatili tu igru i odlučili hitno donositi novi zakon. Zašto je to problematično? Problematično je zato što se radi o populizmu uoči lokalnih izbora koji su već sada na pragu, a ne rješavaju se ključni problemi građana, niti se poštuje pravila struke u donošenju ovog zakona.